Ivan Krizmanić, učenik drugog razreda ekonomsko-birotehničke škole, susret s američkim veleposlanikom pametno iskoristio. Ja sam postavljao pitanje ambasadoru o fakultetima u Americi, kako drugi učenici mogu dobiti priliku ići školovati se u Ameriku, ići u američke koleđe i postali možda neki način sufinanciranja. Jer nastavak školovanja u Americi za Ivana, no i brojne njegove vršnjake, zvuči vrlo zanimljivo. Ja bih rado da ne dobijem priliku otišao studirati u Ameriku, jer dosta ljudi mi je reklo i profesori su neki pričali da su američki fakulteti, to jest ne samo američki, nego fakulteti u inozemstvu puno bolji i dobijemo bolje iskustvo i bolje naučimo nego u hrvatskim fakultetima. Da je sustav školovanja u srednjim školama, a pogotovo fakultetima, ponešto drugačiji u Americi, potvrdio mu je i veleposlanik Robert Kohorst. Prva stvar koja je potpuno drugačija nego u Americi su školski i sportski programi. Kod nas srednje škole i fakulteti imaju u obveznom kurikulumu sportske ekipe i to je jako važno. Osnovno obrazovanje u učionicama je slično, iako se kod nas, posebno na fakultetima, potiču studenti da traže od profesora više. Umjesto da samo slušaju što profesori govore, potiču ih kako bi naučili više. Ono što nedostaje našem sustavu školovanja, rekao je, malo je više kritičkog načina razmišljanja. Možeš uvijek usvojiti znanje, ali treba prakse za naučiti kako razmišljati. Ljubav između ekonomsko-birotehničke škole i američkog veleposlanstva nije od jučer, naime surađuju već dugi niz godina. Ekonomsko-birotehnička škola ima već dugogodišnju suradnju. Mi smo već 12 godina uključeni u tjedan obilježavanja afroameričke povijesti, tako da nam veleposlanstvo svake godine uglavnom pošalje jednog izvornog govornika koji ima susret sa djecom i zaista to bude nešto prelijepo. Isto tako već četvrta godina kako posjećujemo veleposlanstvo, to je otprilike nekih 30-40 učenika koji idu u posjetu američkom veleposlanstvu, poslanstvo SAD-a. A isto tako ove godine smo prvi put sudjelovali u jednom zanimljivom kampu, to je Step Afrika, gdje je sudjelovalo naših 5 učenika, jedna profesorica i djeca su bila zaista oduševljena. Nismo se puno unaprijed pripremali, ali evo, kroz razgovor su neka svoja vlastita pitanja postavljali vrlo na mjestu i vrlo pametna, tako da mi je drago da su dobili isto tako dobre odgovore na njih. Vrlo sam zadovoljan što sam ovdje u Slavonskom Brodu. Mi iz veleposlanstva pokušavamo što više biti među studentima, poslovnim ljudima, ljudima iz lokalne sredine. Nama iz veleposlanstva važno je da obilazimo cijelu Hrvatsku jer je divna zemlja i to je način na koji možemo izraziti naše američke vrijednosti ljudima. A čini se da su se dobro razumjeli. Veleposlanik je pohvalio učenike za poznavanje engleskog jezika te im poručio, pred vama je budućnost, vjerujte u sebe.